Dobar dan, poštovani gledatelji, gledate Zagrebačke vijesti. Hrvatska slavi Dan državnosti. U spomena poginule za domovinu, državni vrh položio vijence na oltaru domovine i na Mirogoju. Predsjednici države, sabora i vlade, te drugi dužnosnici zatim su otišli u crkvu Svetog Marka na misu koju je predvodio zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. Počast poginulim herojima, prvo na oltaru domovine. Nakon toga na Mirogoju. Vijenac je položen na grobu prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana. Uz državni vrh, počast domovini odali su i predstavnici grada Zagreba. Hvala Bogu da imamo našu državu. Naravno, treba dati počast svim onima koji su poginuli za domovinu i svim onima koji su umrli poslije, isto koji su sudjelovali u obrani domovine i svim onim političarima koji su dali obol za stvaranje domovine. Načelo sa pokojnim predsjednikom Franjom Tuđmanom i ratnim ministrom Gojkom Šuškom. Odali smo počast ispred grada, gospođa zamjenica, gospođa Stavić Ukarina, predsjednica Skupštine, gospodin Jozo Miličević kao potpredsjednik Skupštine, evo i moja malenkost kao voditelj ureda. Naravno, to ćemo činiti svaku godinu dok smo, ja bih rekao, živi. Jel? Predsjednici države, sabora i vlade te drugi dužnosnici zatim su se uputili na trg Svetog Marka. Misu za domovinu predvodio je zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. U svojoj propovjedi kardinal Josip Bozanić poslao je poruku o čovjekovoj savjesti koja mora biti važnija od političkih stranaka. Osvrnuo se i na iseljavanje ljudi iz Hrvatske, posebno mladih, te pozvao na obnovu odgovornosti. Moramo svi stvarati preduvjete u Hrvatskoj da ljudi ovdje ostanu, da vide svoju šansu. Nažalost, ovaj trend iseljavanja, on se poklapa i sa činjenicom da smo sada otprilike 5 godina članstva u EU, gdje su nestale barijere za slobodu kretanja. Tih barijera, naravno, da ih je bilo ranije, vjerojatno bismo sličnoj situaciji svjedočili i prije. No ja sam uvjeren da je to kretanje dvosmjerno, da je to dio onoga što će mladi ljudi i oni koji žele jedan dio svoje životnog puta, svoje karijere, svog posla odraditi inozemstvu, nakon toga doći i vratiti se ponovo u domovinu. Predsjednik vlade Andrej Plenković dodao je kako je trend iseljavanja svojstven mnogim zemljama u Europi, te da bi ljudi u Africi bili sretni da imaju ovakav standard. Imate ogromne plus demografske trendove u zemljama Afrike, zemljama Srednjeg Istoka, gdje je sasvim drukčija situacija. Tamo je siromaštvo tako da bi svi vapili da imaju standard kakav je u Hrvatskoj. Prema tome, gospodarsko podizanje i kvalitetni život je samo jedan aspekt. Ukupno ozračje i volja u konačnici onih koji zasnivaju obitelj, imaju više djece, je nešto što mora ući u svojevrsni kod društva i kod naroda i na tome trebamo raditi. Vjerujem da optimizam je ključan u tom pogledu, gledano generalno za demografski oporavak. Uz predsjednika vlade Dan državnosti čestitali su i predsjednik sabora Gordan Jandroković te predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, te se osvrnuli na problem sve većeg iseljavanja iz Hrvatske. Mobilnost je dobra, kao što sam rekla, imate prigodu raditi, školovati se, ali se nadam da ćemo stvoriti takve uvjete da se svi možete vratiti. Želim da se sjetimo svih onih koji su gradili svoje živote u našu domovinu. Danas zaista sjećamo se predsjednika Tuđmana, hrvatskih branitelja, onih ljudi koji su imali dovoljno hrabrosti, snage i vizije u stvaranju naše domovine i naravno danas je želja da ju gradimo, da ona bude što bolja, što kvalitetnije za život naših građana. Pa volio bih da ne odlaze. Ovo je naša domovina, ovo je i njihova domovina, ovdje se moramo boriti za bolji i kvalitetniji život. Vjerujem da ima dovoljno potencijala, vjerujem da možemo bolje. Prošli smo jednu dosta tešku etapu povijesti od 90. godina na ovamo, tako da sada je trenutak da zemlju gradimo na najbolji mogući način.
No teško će zemlja ići naprijed jer razjedinjenost vlada i među političarima, posjetili su ga novinari, a on odvratio pozivom na zajedništvo, toleranciju i domoljublje kao osnovu za našu domovinu i uvažavanje razlika. Povjesničar Josip Jurčević s ponosom se sjeća 1991. godine. Danas slavimo Dan državnosti, a naša novinarka Biljana Starović razgovarala je s profesorom Jurčevićem o prošlosti, sadašnjosti, ali i budućnosti Lijepe naše. Današnji dan državnosti je iznimno važan, međutim ipak valja naglasiti da je ta odluka od 25. lipnja 1991. godine, 7. srpnja, znači dva tjedna kasnije, pod međunarodnim pritiskom odgođena, odnosno uvedene moratori na tu odluku tromjesečni, tako da je on aktiviran, odluka je aktivirana 8. listopada 1991. godine. 8. listopada, sada se slavi Dan neovisnosti, a Dan državnosti zapravo se nekad slavio 30. svibnja. Što vi kažete o svim tim datumima? Zapravo su, pretpostavljam, neki građani izbunjeni što se kada slavi. Pa najgore je za bilo koju državu ili zajednicu kad se datumi mijenjaju. Naravno da uvijek postoje sporovi kad se donose odluke, ali kad se jedan put donese odluka, onda se nje treba držati da bi ta odluka zaživjela, da bi bila ozbiljna, jer ipak se radi o ozbiljnim blagdanima i datuma. Znači, promjena datuma 30. svibnja na 25. lipnja, pa onda uvođenje isto tako 8. listopada kao dana neovisnosti, je zapravo pravljenje kaosa i rušenje nekakvih identitetskih osnova. Međutim, kad se radi o tim datumima, ja sam bio sklon i tada i danas, dakle, hrvatska državnost postoji tamo bilo od onog sporazuma sa Svetim ocem Agatonom, a Sveti otac je nekada u to vrijeme u srednjem vijeku, ranom i kasnom srednjem vijeku, bio ključni čimbenik međunarodnog priznanja, koga je priznao Vatikan, odnosno Sveta stolica, taj je zapravo bio međunarodno priznat. Prema tome, naša državnost je puno starija, ili sporazum u vrijeme kneza Branimira, za koji se zna točno i postoji pisani dokument, dakle radi se o 7. lipnju ili 21. svibnju, odnosno dokument je datiran sa 7. lipnjom, a odnosi se i kaže se da je odluka donesena 21. svibnja 879. godine. Ja sam bio za taj datum, to je danas, taj datum se obilježava kao dan hrvatske diplomacije, mislim da bi bilo primjerenije da je to datum hrvatske državnosti. I možda u ovim hrvatskim promjenama možda se to jedan put i dogodi. To tada ćemo se držati ovog 25. lipnja. Čega se vi prvo sjetite, evo, kada se sjetite tog datuma prije 27 godina? Pa sjetim se referendum na kojem se temelji ta odluka, dakle veličanstvenog referenduma koji je zapravo možda statistički najbolje svjedoči o duhu zajedništva koji je tada u tom strašnom vremenu kad je Hrvatska bila bez ikakvih izgleda po svim procjenama za obranu, a obranila se. Dakle, 19. svibnja, to znači mjesec i nešto dana prije ovog 25. lipnja, 19. svibnja održan je referendum na koji je izašlo 85% ljudi koji su imali pravo glasa u Republici Hrvatskoj, a čak 94,17 donijelo odluku da želi samostalnu Hrvatsku. Dakle, moja prva asocijacija jeste upravo na taj temelj gdje, dakle, koji je bio očiti izraz volje hrvatskog naroda za svojom državnošću. Evo, tada su vladali neki ponosi zajedništvo. Što biste rekli danas? Koliko Hrvati uopće drže do dana državnosti? Vidimo da su ovdje istaknute neke zastave, ali koliko im to uopće znači? Vidimo da je sada euforija oko svjetskog prvenstva, svi su istaknuli ove zastavice na automobilima i slično, ali koliko im znači taj dan državnosti? Pa dobro, raspoloženje u puku je uvijek isto i ono se ne može mijenjati. Tada u tom teškom vremenu, dakle 91. kad je bio i referendum, dakle kad se toliko ljudi odazove, a znalo se da je to iznimno opasno, dakle i za vlastiti život, za egzistenciju i tako dalje, kad se tada odazvalo, znači taj duh se teško mijenja. Međutim, naše institucije su nažalost okupirane od onih koji ne žele Hrvatsku, ne vole Hrvatsku, ne mogu se s njom poistovjetiti, a pogotovo sa njom kao samostalnom državom, i onda na sve načine destruiraju taj duh zajedništva, uključujući ove brojne promjene koje se događaju, uključujući neizvršavanje obveza da sve državne, zakonskih obveza, da sve državne institucije moraju tijekom takvih državnih blagdana isticati zastavu, obilježavati, to se ne događa, što svjedoči da stanje u Hrvatskoj trebamo mijenjati. Kako biste vi možda opisali ovih hrvatskih 27 godina državnosti? Pa, pisao bi prvo da je hrvatska država nastala u herojskom dobu, dakle 91. godine kad se obranila, i taj herojski duh zajedništva, evo i referendum smo spomenuli statistički da ne bi to ispala nekakva fraza, taj referendumski rezultat ga zapravo podupire, da je to zaista bilo herojsko doba u nemogućim uvjetima kad se Hrvatska obranila, i taj duh zajedništva, što se vidi i po ovim detaljima, dakle, bilo kad igra hrvatska nogometna reprezentacija, kad Marko Perković Thompson ima svoje koncerte i neke druge stvari koje su masovnije,
rekle, vidi se koliko taj duh zajedništva živi u hrvatskom narodu, a koliko on ne živi u hrvatskim državnim institucijama, i to je jedna, rekao bih, grčka tragedija. Evo, ipak dosta ljudi je bez posla, mladi napuštaju Hrvatsku, demografija nije baš najbolja. Kako vi vidite budućnost Hrvatske? Ja sam optimist, budući Hrvatska ima prema svim procjenama i hrvatskih stručnjaka, makroekonomista, isto tako i stranih makroekonomista, Hrvatska prema svojim prirodnim resursima, potencijalima, podnebnim zalihama pitke vode, ekološkoj očuvanošću, geopolitičkim vrijednostima koje su iznimno velike i u materijalnom smislu. Dakle, trebala bi biti jedna od najrazvijenijih, najzbrinutijih, najbogatijih zemalja u Europi, međutim ona je u jednoj najdubljoj krizi, zahvaljujući korupciji, zahvaljujući tome što je iznimno loša uprava, dakle oni koji oligarhije koje vladaju Hrvatskom nevezano na stranke, dakle upropaštavaju te hrvatske sjajne potencijale i razbijaju duh zajedništva zbog kojega prvenstveno mladi bježe iz Hrvatske. Ne toliko zbog materijalnih teškoća, prvenstveno zbog toga što ne vide smisao koji smo mi vidjeli 90. godina. Tako da taj duh 91. herojske treba vraćati. Evo, i ovo je prigoda, ja pozivam za povratak tog duha zajedništva koji je tada vladao Hrvatskom, i onda će svi biti sretni i ostajati u Hrvatskoj, i promijenit ćemo i konačno ovu upravu koja upropaštava Hrvatsku. Ponovimo, na današnji dan prije 27 godina Hrvatski je sabor donio odluku o pokretanju postupka razdruživanja od ostalih republika tadašnje SFRJ. Sjećali se naši sugrađani tog povijesnog dana i što im znači Dan državnosti, pogledajte u nastavku. Obilježava se Dan državnosti. Koliko vam to znači? Prisjećate li se tog dana prije 27 godina? Naravno da mi znači. Svakom čestitom i poštenom domoljubnom Hrvatu koji zna koja je žrtva, ljudi koji su podnijeli, ovaj dan znači jako puno. Zapravo, da nema toga, šta bismo bili, šta bismo slavili? Titoizam, komunizam, šta bismo slavili? Sjećate li se tog dana prije 27 godina, kako je to izgledalo? Apsolutno da se sjećam. Kako se ne bi sjećao? Bio sam tada dovoljno zreo da znam šta se događa i nisam bio neupućen. Evo. Koliko Hrvati uopće drže do ovog dana? Neki su evo stavili zastave, ali nije ništa pretjerano baš. Pa ne, općenito Hrvati baš ne drže ni do čega puno. To je moje dojam, ali mislim da bi trebalo malo više držati do toga, i to je nešto što je dio našeg identiteta, nešto što nas obilježava i nešto po čemu smo prepoznatljivi. Ako nećemo držati do svojih vrednota, do onoga tko je dao život za ovu zemlju, onda do čega ćemo držati? Znate li što se danas uopće slavi? Pa Dan državnosti, ili tako? Što se dogodilo evo prije 27 godina? To sad ne mogu se sjetiti. Koliko? Da, danas to svake godine, to, ovaj datum znam. Što biste rekli koliko Hrvati drže do ovoga dana? Ja mislim puno. I da je to praznik državnosti, mnogo znači za sve. Imamo državu, ako niš drugo. Puno. Puno mi znači. Od nas sam veselija i bolja i radujem se da će biti bolje. I nemam riječi. Sve najbolje želim da bude ovako, da ostane nam kako mi zamislimo da će nam biti dobro. I prisjećate li se toga dana prije 27 godina, kako je to izgledalo? Pa ružno. Ružno. Sad je malo bolje, ali valjda će biti još bolje. Jer mora se jedan puta doći ovo na nekakav red. A prije 27 godina je izgledalo nekako, sad nikako. Ne osjeti se Dan državnosti. Tak ja to vidim, da. Ne znam zašto ljudi ne znaju, promijenili su, bilo 30. svibnja, promijenili su sad na 25. tako da ljudi ne znaju, mene tu pitalo, pa ne znam koliko ljudi, desetak, da kakav je danas praznik, jel? A neki kažu neki praznik i tako, evo. Znači ne znaju ljudi kad je Dan državnosti. Mislite da je to možda onda glavni razlog zašto ni nema toliko istaknutih zastava, niti nekog slava? To je glavni razlog, jer ljudi ne znaju, da, glavni razlog je to, jer ljudi ne znaju da je danas Dan državnosti. Koliko vam znači ovaj dan? Pa, ne baš puno. Zašto? Zato jer nikam ne vodimo kam treba. Sve to ide polako nizbrdo. Mjesto da idemo sve bolje, mi idemo sve niže. Za mene znači sve na svijet. Ne može biti ljepše nego što je. Hvala vam lijepo, ja sam iz Australije, Hrvat iz Australije. A sjećate li se, evo, jeste prije 27 godina isto bili u Australiji, kako je tada izgledalo to sve u Hrvatskoj? Svi su bili nekako zajedno i bio jako veliki nacionalni ponos. Nosim je uvijek u srcu.
Kazališne zavese polako se spuštaju. Kako je protekla ovogodišnja sezona u kazalištu Trešnja, koja je predstava dobila najbolje reakcije publike, te što posjetitelji očekuju novoj nadolazeće sezoni, otkrila nam je ravnateljica Višnja Babić. Tajna dvorca Strave, Snježna kraljica, Carevo novo ruho. Samo su neke od predstava koje su obilježile ovu sezonu u kazalištu Trešnja. Prošla sezona nam je bila odlična, moramo se pohvaliti. Imali smo 220 predstava i otprilike 50.000 gledatelja i uveli smo mnoge nove stvari, nove sadržaje osim predstava i općenito nam je narasao i posjet, i to je broj posjetilaca, narasao nam je prihod i svi su jako zadovoljni, pa sam onda naravno zadovoljna i ja. Koje su neke predstave koje su obilježile ovu sezonu? Prvenstveno predstava koja se zove Snježna kraljica, koju svi znaju, koja je veliki hit u Zagrebu, koju nam traže u drugim gradovima. Nadam se da ćemo uspjeti negdje još otići osim ovih gostovanja na koja sad idemo. I Maša i Božić, koja je napravljena prema tekstu Sanje Pilić, koja je bila strašan hit za, kao božićna predstava. Jer je nešto novo što na novi način je rađena kako mi još nismo radili, taj eksperiment je odlično uspio. Predstave odigrane na ovim kazališnim daskama uskoro će proputovati i Lijepom našom. Kako je sezona, hvala Bogu, uspješno i sretno završila, tako smo krenuli u gostovanje. Jedino smo uspjeli tri, mislim imamo još poziva, ali nismo se mogli uskladiti. Trenutno je naša predstava Snježna kraljica na Šibenskom festivalu, Međunarodnom dječjem festivalu. Nakon toga idemo sa predstavom Zora Riđokosa na festivalu Hvar i onda idemo ponovno sa Snježnom kraljicom u Kotor. I koja su vaše očekivanja? Pa moja se očekivanja da svi shvate da smo mi prerasli jedno prekrasno, divno kazalište koje se svima sviđaju, koje svi žele dolaziti. Ta lijepa tradicija nastavlja se i u nadolazećoj kazališnoj sezoni. Očekuje nas na početku predstava Trnoružica koju režira Ivan Leo Lemo i koja se nadam da će biti prekrasno onako kako smo i mi zamislili. I zatim dolazi hit predstava Orašar, koja radimo klasičnu bajku, dakle ne radimo balet, mislim niti operu, niti bilo šta, nego klasičnu bajku, ali na jedan začuđujući način, to će režirati Paolo Tišljarić. Ako ste propustili neku od predstava, još uvijek stignete uživati u gostujućim. Ako ne, onda pričekajte novu sezonu koja počinje u 9. mjesecu i koja će, vjerujemo, biti još bolja. Počeo je In Music, 13. izdanje popularnog festivala, rasprodano je, a ove se godine u 3 dana očekuje oko 100.000 posjetitelja. Još uvijek stignete na Queens of the Stone Age. Bend nastupa večeras oko 23 sata, a žestokim rifovima častit će Zagrepčane i brojne goste do 1 sat iza ponoći. Prvi dan festivala rezerviran je i za Davida Byrna, koji bi trebao svoj nastup započeti nešto prije 21 sat. Glavne zvijezde drugog dana, 26. lipnja, su Nick Cave i Bad Seeds, a svirat će i St. Vincent, naši Jinxi i mnogi drugi. U srijedu, posljednjeg dana festivala, posjetitelji će se silno radovati Interpolu, bendu Alice in Chains, ali i Portugal The Manu, čiji hit svi znaju i rado ga pjevaju. Jedan od najprestižnijih svjetskih glazbenih časopisa, britanski New Musical Express, po drugi je put uvrstio In Music Festival među 12 najpopularnijih festivala na svijetu, čime se festival na Jarunu našao uz bok najznačajnijim svjetskim glazbenim festivalima. Kao što je već poznato, giboni u Zoološkom vrtu dobri su poznavatelji nogometa. Iako možda ne znaju sva pravila, najbitnije, ono tko će na kraju odnijeti 3 boda, dosta dobro prognoziraju. Tako su predvidjeli pobjede vatrenih nad Nigerijom i Argentinom. A hoće li sutra slaviti Hrvatska ili Island, pogledajte u prilogu koji slijedi. Prvo su pažljivo istraživali babušku s islandskom zastavom.
Ne, nije mali, je bio kukac Hrvatske. A ne, je bukac Hrvatske. No na kraju su, kao i u dvobojima s Nigerijom i Argentinom, odabrali Hrvatsku. Ajde, bravo, mamu. Ne, samo gledam. Aj, treću. Tako da vjerujem nakon ovo kojem je točnošću prognozirao do sada da je prvo trebao dobro razmisliti o Islandu, a na kraju krajeva vidjelo se da razmišlja, ali uzeo babušku, ali nije počeo jest. Vjerojatno će biti jedna neizvjesna utakmica, ali je vrlo jasno pokazao da Hrvatska ove puta pobjeđuje. Koju god babušku odabrali, Giboni ne bi ostali gladni. U babuškama se nalazi kao i uvijek njihovo omiljeno voće. Naime, oni jedu i povrće, ali tu im stavimo nešto što najviše vole, pa su to grožđe, jabuke, banane, brusnice i tako. S obzirom da vatrinima na mundijalu u Rusiji ide dobro, čini se da će Gibon imati još dosta posla s prognoziranjem. Gledajte, ovo je prvo naša podrška vatrenima, vjerujem da nema nikoga u Hrvatskoj koji ih ne podržava, ali naravno da ovi igrači i njihov trener su oni koji znaju najbolje to napraviti na terenu. A ono što je lijepo je što ovaj proces samog izbora je i obogaćivanje životnog prostora naših Gibona. Oni se izvanredno zabavljaju s tim, tako da naprijed vatreni. Obitelji Gibona, Kentu, Fioni i Kulički, ovo je sve jako zanimljivo, pa se neće buniti ako će morati prognozirati sve do samog finala. A za uži krug natjecanja pripremljena su i neka iznenađenja. Samo da jedno od njih ne bude poraz Hrvatske. Stručni stožer i momčad Dinama otputovali su u Moravske Toplice na drugi dio priprema. U Sloveniji će Modri biti sljedećih 14 dana, a pred njima su svakodnevni treninzi i 4 prijateljske utakmice. Prije odlaska u Sloveniju, Modri su sa čak 4-0 pobijedili makedonski Rabotnički. U Sloveniji će osvajači dvostruke krune u Lijepoj našoj ostati 14 dana, a trener Nenad Bijelica poveo je sljedeće nogometaše: Daniel Zagorac, Dinko Horkaš, Adrian Šemper, Amir Rahmani, Filip Benković, Marko Lešković, Dino Perić, Emir Dilaver, Marin Leovac, Arijana Demi, Dani Olmo, Izet Hajrović, Amer Gojak, Luka Menalo, Mario Šitum, Antonio Marin, Ivan Fiolić, Ivan Šunjić, Damjan Kadzior, Bojan Knežević, Mislav Oršić, Mario Budimir, Armin Hođić, Jan Lecijaks i Petar Stojanović. Zbog terapije u Zagrebu još su uvijek Aleksandru Matel, Nikola Moro i Tongo Dumbija, kao i Hilal Sudani, koji je dobio duži odmor zbog obaveza s reprezentacijom Alžira. Mario Gavranović i Dominik Livaković nalaze se na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Da je naš grad predivan znaju svi, i domaći i turisti. To potvrđuju i kadrovi snimljeni na Medvedgradu, srednjovjekovnom utvrđenom gradu. Pogledajte.
U početku nam je danas bilo oblačnije uz pokoju kap kiše, a do kraja dana postupno se razvedrilo sa zapada. Vjetar je bio slab. Najviša dnevna temperatura kretala se od 19 do 21. U nastavku donosimo vremensku prognozu za utorak. Sutra će biti djelomično sunčano, a uz povremeno više oblaka moguć je pokoj lokalni pljusak. Vjetar umjeren sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 13 do 16, a najviša dnevna od 22 do 24 Celzijeva stupnja. Hvala vam što ste bili uz nas i naše vijesti. Ostanite dalje uz program Zagrebačke televizije s kojeg izdvajamo Zoom Zagreb s temom Dana državnosti. Emisija počinje u 21.30. Doviđenja.